U hrvatskom se puku od davnine tjedan između Cvjetnice i Uskrsa naziva Velikim tjednom. Budući da je ovo razdoblje od velike važnosti za sve kršćane, ne začuđuje ni raznolikost nazivlja za sve dane u tom tjednu, a osobito za Veliko Trodnevlje. U svim hrvatskim govorima postoji pravo bogatstvo nazivlja za Veliki tjedan. Zbog toga i u gradišanskih Hrvata je to Veliki taj jedan, a u središnjoj Hrvatskoj u govorima koji su temeljno čakavski to je Veliki Čedan. Negdje u Hercegovini i u Dalmaciji pojavljuje se i kao Vela sedmica u Dalmaciji, odnosno Velika sedmica u Hercegovini i u Dalmaciji, ali na Jadranu je pod talijanskim utjecajem to najčešće Vela Šetemona ili Vela Šetemana ili Velo Setemona ili na zadarskom području Velo Šetemon, Šeteman, nešto toga tipa. Ponegdje se i sve dane u tjednu naziva velikima. U Komiži na Visu imamo Veli Parvidon, jer je Parvidon ponedjeljak, zatim Veli Turi, Vela Srida. Međutim, pojavljuju se i neka druga imena, kao što je recimo Mlična Srida, odnosno Mlična Srijeda, ponegdje među Hrvatima u Slovačkoj, Mlična Srijeda, ali to ime može se naći i negdje u Trogirskom zaleđu. Za Veliki četvrtak se još pojavljuje ime Zelijeni četvrtak ili Zeleni četvrtak negdje među Hrvatima u Slovačkoj pod utjecajem slovačkog, ali je zanimljivo da Zeleni četvrtak se može čuti i u Dalmatinskoj Zagori u pojedinim krajevima. Veli petak u arhaičnim govorima je Veli peti, to je zapravo kao Veliki peti dan u tjednu. Velika subota, najčešće je tako, naravno u različitim glasovnim inačicama, ali ponegdje je to i Bijela subota i Mlična subota. O raznolikosti uskrsnog nazivlja u hrvatskim govorima u sljedećoj emisiji.